Znaš možda neko ko bi nam mogao pokazati školu? Pa evo, mogao bih ja. Hajte za mnom. Recite mi što vas najviše zanima? Hrvatski odjel. Aha, pa kao i zapravo u svakom razredu, u svakom odjelu, na prizemlju nam se uvijek nalaze kabineti i oni pokrivaju taj praktični dio nastave. Jeste li znali da je zapravo hrvatski odjel 1 godinu mlađi od vas? Ne. Zapravo imamo tu čast da neki od profesora koji nama trenutno predaju su upravo pohađali prvu generaciju općeg smjera gimnazije Svetozar Marković. To je baš cool. Čuo sam da škola ima svečanu dvoranu. Šta su u njoj zbiva? Svečana dvorana je ovdje kod nas na drugom katu. Tu se održavaju zapravo razni počasni koncerti i razne svečanosti koje su u samoj organizaciji škole. Zapravo mislim da sad, evo upravo imaju neku probu. Što ste to svirali? Zimsko nebo? Hoćemo i mi probati. Ajde. Bravissimi. Gdje si naučila talijanski? 3. razred sam provela u Italiji na razmjeni učenika u sklopu organizacije Interkultura. Vi isto imate tu mogućnost da odete na razmjenu. Trebate nam nova literatura, novi udžbenici. Kako to funkcionira? Idemo sada do knjižnice pa ćemo vidjeti, tamo su 4 cure koje će nam sve objasniti. Ajmo. U našoj knjižnici postoje udžbenici i lektire na hrvatskom jeziku, a naši radovi objavljuju se u školskom listu Gimnazijom i u školskom godišnjaku. I naravno, to je sve u suradnji sa Hrvatskim nacionalnim vijećem koji nam prevodi i obezbeđuje te udžbenike. Vidjeli ste, prošli smo pored biološkog kabineta, ali evo, s ove strane je i kemijski kabinet. I zapravo u toku je napisan je projekat za hrvatske odjele, da se naravno kupi nova i digitalna oprema za svaku učionicu u kojoj nastavu pohađaju hrvatski odjeli. Ovo nam je konferencijska dvorana. Ovdje se održavaju razna vijeća, razni sastanci i evo upravo učeničke prezentacije. Također škola ima više učionica, kabineta informatike i svi su dovoljno opremljeni za svaku radnju u njima. Ćao! Ćao! Šta radite? Evo, ništa obilazimo školu. Pa super, sretno. Hvala. Hvala. Evo, upravo, možda ćete sresti nekog u gimnaziji koga znate još od ranije. Ispravi me ako griješim, ali čuo sam da se nedavno renovirala sala za tjelesno. Upravo tako. Evo, ovdje sa lijeve strane se nalazi pa ćemo tamo upravo otići. Evo vidite, nedavno renovirana fiskulturna sala.